Na tiskovnoj konferenciji Umirovljenici zajedno političke platforme predstavljen je program obilježavanja Međunarodnog dana starijih osoba 1. listopada. Ukazat će na probleme s kojima se sreću ljudi treće životne dobi, ali i odgovoriti na njih svojim rješenjima, istaknuo je koordinator političke platforme Umirovljenici zajedno Lazar Grujić. Umirovljenici zajedno politička platforma i ostalih 7 stranaka koje su udruženi u ovu Umirovljenici zajedno političku platformu su odlučili i da 1.10. obilježimo Dan starijih osoba. To je dan kada ćemo ukazati na probleme s kojima se susreću ljudi treće životne dobi i pokušati odgovoriti na te njihove probleme sa našim programima i idejama koje imamo da riješimo, a posebno se to odnosi na područje siromaštva. Siromaštva koje je nezaustavljivo i koje nemilosrdno gazi ljude u trećoj životnoj dobi, a Vlada Republike Hrvatske, ovoga puta moramo to reći jasno i glasno, ne želi riješiti onaj problem koji je dugoročan, zakonski i održiv. Od organizacije prosvjeda koji se najavljuje za 1. listopada ograđuju se, no ukoliko se on ipak održi, imaju njihovu podršku, priznaje Grujić. Mi u našem političkom djelovanju nikad nismo u javnosti izlazili da mi organiziramo prosvjed ili ćemo organizirati prosvjed. Prosvjed je nešto što neko drugi najavio i neka se ti drugi bakću sa tim prosvjedom, a kada bude organiziran, mi ćemo im dati podršku. Mi i dalje stojimo, kao što smo i prvi put rekli, tako i danas govorimo, da ćemo podržati i Maticu i sindikat ako oni krenu u prosvjede i nećemo biti mimo tog prosvjeda. Umjesto toga pozivaju umirovljenike da protest pokažu dolaskom na štand platforme Umirovljenici zajedno u nedjelju 1. listopada. Udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći u ovom trenutku još je jedno krucijalno pitanje. Na tu se temu osvrnuo predsjednik stranke Milivoj Špika. Dolaskom na naš štand znači i njihov protest prema onom glavnom problemu, prema problemu rastućeg siromaštva umirovljenika, prema problemu malih mirovina i naravno značiti će podršku u platformi Umirovljenici zajedno i našem programu da se taj problem riješi. A ono što je krucijalno pitanje, to je, kolega Grujić je to spomenuo, to je koliko je u ovog trenutku udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći. Pa smo ovih dana čuli da smo mi već dogurali do nekih 48% prosječne plaće, što apsolutno nije točno, odnosno točno je ukoliko ćemo se igrati s brojkama, ali onda nije točno činjenica da se 2016. godine krenulo sa 39,60 i nešto, dakle ajmo zaokružiti da bude lakše sa 40%, pa se sad došlo na 48%, jer prema toj tabeli i prema svim tim parametrima, ako se računa to polazna točka od 40% 2016. godine, onda smo mi sada na 36% je mirovina u prosječnoj plaći. Zaključno su još jednom pozvali sve da se u nedjelju 1. listopada pridruže njihovom štandu na Trgu bana Josipa Jelačića od 10:30, gdje se možete upoznati sa simpatizerima platforme Umirovljenici zajedno, njihovim idejama, rješenjima mnogobrojnih pitanja i problema s kojima se ljudi ove dobi sve lošije suočavaju.